Krapinsko-zagorska županija po prvi put je objavila javni poziv za prijavu prijedloga za participativni proračun za mlade, što je još jedan korak koji pokazuje koliko pažnje pridaju toj populaciji. Obzirom na činjenicu da u Krapinsko-zagorskoj županiji 18% populacije čine mladi, znači osobe od 15 do 30 godina. Krapinsko-zagorska županija ima dugu tradiciju suradničkog odnosa i pojačane brige upravo za ovu grupu stanovnika naše županije. Krapinsko-zagorska županija je prva županija koja je donijela županijski program djelovanja za mlade još 2006. godine. Imamo isto tako lijepu i kvalitetnu tradiciju rada Savjeta mladih koji djeluje kao savjetodavno tijelo Krapinsko-zagorske županije od 2010. godine. Participativni proračun predstavlja jedan vrlo uspješan mehanizam identificiranja, ali i realiziranja potreba za mlade. Taj participativni proračun zapravo odgovara na stvarne potrebe mladih, promiče socijalnu i demokratsku uključivost, ali i osigurava efikasniju potrošnju javnog novca. Osnovni cilj zapravo ovog javnog poziva je podizanje kvalitete života mladih ljudi Krapinsko-zagorske županije, ali valja napomenuti da jednako tako putem ovog javnog poziva nastoji se poticati mlade za preuzimanje aktivne uloge u svom društvu, u svojoj zajednici, ali isto tako na podizanju informiranosti mladih o mogućnostima realizacije svojih potreba, o mogućnostima realizacije projekata, programa koji doprinose kvalitetnijem življenju mladih na području naše županije. Kroz ovaj proces svakako ćemo zapravo povećati demokratičnost proračuna i pružiti mladima da odlučuju na koji način žele potrošiti novac kojeg je županija osigurala u proračunu i zapravo poboljšati svoju svakodnevicu u jedinicama lokalne samouprave. Jedna od bitnih stavaka u cijelom ovom procesu i u pozivu je svakako da se mogu prijaviti i neformalne skupine mladih, gdje oni zapravo praktički sami onda pišu cijeli projekt i zapravo oni su vlasnici cijele te ideje. Osnovni uvjet je da projekt mora biti iniciran od strane mladih od 15 do 30 godina starosti koji imaju prebivalište na području županije te se njime mora ostvarivati javni interes. Ova granica od 15 do 30 godina je zapravo vrlo široka, jer sa 25 godina možete završavati studij, sa 25 godina možete biti već majka ili otac djeteta, imati svoju obitelj, možete biti radno aktivni, srednjoškolac i pokriva se stvarno vrlo široka populacija, ali koje imamo malo. To znači da smo relativno stara županija i da upravo zbog toga, ali ne samo zbog toga, posebnu pažnju treba posvetiti mladima. Župan je rekao da je uvjeren da će participativni proračun mladih iznjedriti kvalitetne projekte koji će poboljšati uvjete življenja u Krapinsko-zagorskoj županiji, a ukupno je na raspolaganju iznos od 200.000 kuna. Najmanji iznos potpore za određeni projekt ili program iznosi 2.000, a najveći 20.000 kuna.